Vidjeli ste kako izgleda kada naglo napetosti eskaliraju i ugroze funkcioniranje, a napetosti se vole nasloniti jedna na drugu. U tom kontekstu izazovi koji čekaju cijelu Evropu sve su veći. O njima će se sutra raspravljati i u Zagrebu na konferenciji posvećenoj upravo svjetskim zbivanjima koje nas očekuju do godine. Jedan od gostiju na toj konferenciji na kojoj je sudjelovao najviši državni vrh je švedski ekonomist, znanstvenik, ali i dugotrajni suradnik švedske vlade, gospodin Klas Eklund. Good afternoon, thank you very much for Dobar joining us. Dobar večer i hvala vam što ste nas pridružili. You will discuss about world in 2023 tomorrow. Sutra ćete u Zagrebu razgovarati o svijetu u 2023. Što očekujete? Većinom ću govoriti o Europi, što je važno za naše oboje države. Nažalost, malo sam pesimističan u pogledu europske ekonomije za sljedeću godinu. Hrvatska još nije toliko pogođena, ali kao znate, druge zemlje jesu. Kao što znate, kamate rastu kao i inflacija. Dakle, mnogi će u Europi vidjeti da će im se prihodi smanjiti. Pretpostavljam da će i nezaposlenost rasti. Dakle, Europsku centralnu banku čeka težak period koja se mora boriti s inflacijom, ali ne želi da nastupi recesija. Dakle, razgovarat ću o izazovima za Europu, spomenut ću i Švedsku, ali i Hrvatsku. Razgovarao sam s nekim hrvatskim ekonomistima koji kažu da je u 70-ima bilo puno lakše boriti se protiv inflacija jer je bilo puno više prostora za intervenciju, a sada ovaj prostor između kamata i inflacije je puno manji. Da i ne. Ono što je bilo drukčije u 70-ima bilo je to da je inflacija dugo vremena bila visoka. Ona je bila ugrađena u očekivanja i trebalo je neko vrijeme i visoke kamate da se snizi inflacija. Možda će ovoga puta biti lakše jer će inflacija doći brže i ranije. Dakle, nemamo povijest dugoročne visoke inflacije. Dakle, odgovor je da i ne. Postoje poteškoće, ali postoje i načine na koje možemo olakšati borbu protiv inflacije. Mislite li da su europski lideri svjesni svih izazova i rizika s kojima će se suočiti iduće godine? Jesu li dovoljno pripremljeni za njih? Mislim da se to razlikuje od države do države. U nekim zemljama očito ljudi nisu pripremljeni. Ujedinjeno Kraljevstvo više nije dio Europske unije, ali očito oni nisu bili spremni. Oni nisu bili spremni na sam Brexit i nisu bili spremni za onaj strašni budžet koji su predložili nedavno. I mislim da su ljudi na europskom kontinentu izvukli neke pouke iz toga. Dakle, ne možete tratiti novac kao što je to činila Britanija. No, s druge strane, možda ljudi nisu dovoljno pripremljeni, ali lideri imaju puno veće obveze od samih građana. To je istina, ali mislim da u različitim zemljama ljudi i lideri imaju različite političke prioritete. Smisao Europske središnje banke, Europske unije i eura je da osigura okvir koji će gotovo onemogućiti donošenje glupih politika. I mislim da je to jedna od dobrih stvari vezana uz euro i Europsku uniju. I komisija i cijela EU je bila puno aktivnija tijekom pandemije, poduzimali su puno veće inicijative i mislim da je to dobro. Mislim da je to služilo Europi i mislim da u tom smislu su se europski lideri pokazali pravim liderima. Bojite li se populizma u različitim varijacijama diljem Europe? Zapravo mislim da već imamo populizam. Ali je li ovo dobar period, dobro razdoblje za njih? Znate zašto vas to pitam? Jer ljudi u trenutku krize često su spremni žrtvovati ljudska prava, demokraciju zbog recimo kamatnih stopa. Ovisi o tome što podrazumijevate pod populizmom, no populizam je u neku ruku dobar jer slušate glas naroda. Ne, nisam na to mislio. Ali kada je riječ o populizmu koji je neodgovoran, to je negativno. A znamo da u brojnim zemljama u Europi postoje mnoge populističke stranke, uključujući i Švedsku. Mislite li da bi te stranke i ti političari mogli destabilizirati Europsku uniju u ovom teškom periodu? Ne trenutačno,
jer već vidim da postoje ti rizici u Italiji, ali oni se nisu materializirali. Dakle, mislim da su rizici manji nego što ljudi misle. A Bugarska, ne možda zbog ekonomije, nego zbog geopolitičkog položaja, mnoge se europske države suočavaju sa različitim problemima, uključujući i one koje graniče s Rusijom. Suočavaju se sa vojnim, gospodarskim problemima. Dakako, vrlo je lako biti žrtva donošenja loših i lakih odluka. No, imam još jedno pitanje koje možda možete vidjeti kao upiranje prstom. Da li postoji opasnost u tome što Rumunjska i Bugarska nisu ušle u šengensku zonu? Oni to čekaju već više od 10 godina. Kao prvo, vrlo sam sretan što Hrvatska ulazi u Schengen i u eurozonu. Postoje neke poteškoće u drugim zemljama. Osobno mislim da bi je bilo dobro da Europa ubrza taj proces, ali ne znam, nemam uvid u sve detalje vezane uz te pregovore, nažalost. Spomenuli ste situaciju u Švedskoj, imate novu vladu. Da li to znači dodatni rizik za gospodarstvo 2023? Ne zapravo. Nova vlada se čini da prihvaća isti fiskalni okvir kao i prijašnja. Dakle, to je prilično jasna fiskalna politika. Možda će biti nekih promjena sljedeće godine. Vlada je stupila na vlast tek prije nekoliko tjedana, nisu se baš imali prilike još pripremiti. Mnogi misle da će sljedeća godina biti različita, jer će biti subvencije za one koji kupuju električnu energiju i plin, naftu, i možda će biti nekakvih drugačijih fiskalnih politika, ali to za sad nismo vidjeli. Govoreći o različitim geopolitičkim pozicijama i prilikama ili o nekim poreznim politikama, što je s Kinom? Moram vas to pitati jer ste napisali knjigu o kineskim gospodarskim politikama i kineskom pristupu. Što očekujete od njih u sjeni ruske agresije na Ukrajinu i veza između Europe i Kine? Kina je mnogo puta navela da je prijatelj Rusije, ali očito Kini se ne sviđa način na koji Rusija vodi ovu invaziju, ovaj rat. I mislim da je Xi Jinping jasno i čvrsto rekao Putinu, nemoj koristiti nuklearno oružje ili neke druge stvari. I mislim da oni nisu zadovoljni načinom na koji Rusija vodi ovaj rat i načinom na koji je Rusija odstupila, odnosno odmaknula se od međunarodnih pregovora. Dakle, Rusija je postala svojevrsni izopćenik, a naravno Kini se to ne sviđa. Dugoročno gledano, Kina je ono što SAD naziva strateški rival, dakle suparnik, ne želi stvoriti novi svjetski poredak gdje Kina i slični mogu odlučivati što se događa u njezinoj sferi interesa. To je suprotno američkoj i europskoj tradiciji suverenih država. Kina neće od toga odustati. To će biti jedan period pun izazova. Ona pojačava svoju vojnu i ekonomsku snagu i moglo bi doći do puno goreg konflikta nego što je ovaj u Ukrajini ako se pokuša umanjiti važnost Kine. Europska ovisnost o ruskom plinu i nafti, o jeftinim proizvodima, tehnologiji, može li se to promijeniti u pogledu samodostatnosti? To će se promijeniti. Kriza čini taj proces skupljim, ali pokazuje nam koliko je zapravo važno riješiti se naše ovisnosti o ruskom plinu. Kada je riječ o Kini, puno je teže jer je Kina najveći svjetski izvoznik. No ono što vidimo je da velik broj europskih tvrtki polako odlazi iz
Kine i prebacuju proizvodnju u Vijetnamu, na Filipinima, u Indoneziji, a isto čine i američke tvrtke. I to je bilo dobro ili loše, nešto što nas čini sigurnijima, ali to znači da će i proizvodnja biti skuplja, produktivnost će se smanjiti i globalizacija će krenuti u obrnutom smjeru, što će vjerojatno učiniti stvari skupljima, a inflaciju višom. No, s druge strane, dugoročno gledano, ako se proizvodnja vrati u Europu, to može samo isporučiti dobre rezultate za Europsku uniju, ili se ne slažete s time? Mislim da će to prije svega isporučiti dobre rezultate, ali će proizvodnja biti skuplja jer se ne možemo oslanjati na jeftinu radnu snagu u Kini. Ali zbog rasta standarda u Kini, to bi se i onako dogodilo. No Kina više nije sama. Zato se, kao što sam rekao, i veći broj američkih i europskih tvrtki sele u Vijetnam i druge zemlje. Pokušat će iskoristiti jeftiniju radnu snagu, ali ne u Kini. Stvari se mijenjaju. Jeste li optimist, odnosno jeste li veći optimist nego što ste bili možda u veljači o perspektivi, ne možda za sljedeću godinu, nego sljedećih 5 godina? Mislim da nas čeka vrlo težak period. Mislili smo da će 2022. biti dobra godina, da će biti kraj pandemije, no onda je nastupio rat i imamo brojne dugoročne geopolitičke napetosti kojima se moramo nositi, a kada zemlje stave sigurnost ispred ekonomije, to znači usporeni rast i lošiju gospodarsku situaciju nego inače. Dakle, treba će nekoliko godina prije nego što završemo ovu reorganizaciju naše ekonomije. Dugoročno, svakako se nadam da ćemo jači izaći iz ovoga, ali pretpostavljam da će nam barem godinu ili dvije koje slijede biti teške. Što znači to iz perspektive europskih građana? Visoka inflacija, još godinu dvije, koja će vam pojesti zapravo vaš novac, smanjiti kupovnu moć, bit će teško smanjiti nezaposlenost. Moguće je da će doći do porasta populizma u mnogim zemljama, jer je u lošim vremenima teško pozivati se na laka i jednostavna rješenja. Dakle, europski lideri pred sobom imaju težak zadatak, ali nešto što me čini pomalo optimističnim je to što europska ideja raste, njezin utjecaj raste. I primjerice, to je očito u tome što će Hrvatska od 1. siječnja ući u eurozonu. To je bilo moje sljedeće pitanje. Vi ste ekonomist. No, puno ste posla imali s političarima tijekom karijere. Dakle, jedno političko pitanje. Možda se Europska unija sada mora nositi s problemima koje su političari htjeli sakriti u prijašnjim godinama. I možda je ovo doista prilika za osnaživanje ideje Europske unije i tog jedinstva. Recimo, ovisnost o ruskom plinu postala je problem i to je nešto što mnogi političari nisu marili za to, podcjenjivali su to i to je ono što se sada događa. To se sada pokazalo. Ne želim biti previše kritičan. Lako je sada govoriti da je to postao problem, no to nije bilo lako govoriti prije 10 ili 15 godina, ali apsolutno imamo probleme sa infrastrukturom, sa energentima koji su se godinama akumulirali i sada smo zapravo prisiljeni stisnuti zube. Koji će biti najopasniji, najdelikatniji trenutak u 2023. Svakako rat. Ukrajinci hrabro i uspješno brane svoju zemlju, ali tko zna što će učiniti ruski predsjednik kada bude stjeran u kut. Nadam se da ne razmišlja o nuklearnom ili kemijskom ratovanju. A autokratski lider koji je stjeran u kut može postati vrlo opasan, stoga mislim da nas čekaju veliki, ogromni rizici. A kada transponiramo ove rizike na funkcioniranje EU-a i država članica, mislite li da će ova zima biti najteža kada govorimo o energentima ili će to možda biti sljedeća zima? Nisam prognostičar.
To ovisi o klimi, o temperaturama. Govorimo o geopolitičkim pitanjima, ali na kraju moramo se osvrnuti oko sebe i pogledati što se događa. Mnogi kažu da bi iduća zima mogla biti teža od ove. Nadamo se da griješe. Hvala vam na gostovanju. Znanstvenik i ekonomist gospodin Eklund u Zagrebu je zato što sutra sudjeluje na konferenciji posvećenoj perspektivi svjetskih zbivanja 2023. N1 će sutra biti na konferenciji. I hope Croatia wins the semifinal tomorrow. Nadam se da će Hrvatska sutra pobijediti. Nadamo se i svi mi da će Hrvatska do finala. Thank you very much for joining us. Thank you.